prijatelji! Jako sam sretan i uzbuđen što sam danas ovdje s vama u Hrašćini. Možda se neki od vas pitaju tko sam ja. Zovem se Meteorko, a Hrašćina je moj drugi dom. Davne 1751. godine pao sam iz svemira tu, blizu, u selu Domovec i tako ovo malo mjesto učinio poznatim u svijetu. Znate, ne padamo mi meteoriti baš tako često, no eto, dogodi se, a ne padamo ni bilo kamo. U ime mojeg pada vidim, okupili ste se da biste se prisjetili što se i kako dogodilo. Što očekivati od današnjeg astrokampa? Pa očekujemo puno. A evo već i sami primjećujete dok šećete dvorištem vaše područne škole koliko je veselo i koliko puno različitih sadržaja ima. Učitelji su bili jako lijepi i kreativni, što svi inače, ali tako slažete se sa mnom. Pripremili su niz zanimljivih i edukativnih, prije svega radionica. S obzirom da je naša tematika vezana uz područje znanosti astronomije kao takve, znači sve radionice su većinom vezane uz astronomiju i sve one srodne znanosti koje su po potrebi da bi se neka radionica ostvarila i bila što kreativna. Tako da možete naći sve o svemiru, o njeguskim dijelima, o zemlji. Ujedno je jedna zanimljiva radionica u vezi Provanska ostataka dimisa ovdje na našem području Dačišća. Ne možemo zaobići niti meteorite, podatke sve o meteorite, što ujedno znamo da je i šetnja koja je dio projekta Podolu i dalje po gradom kraju, tako da šetnjom do meteorita i na padu mjesta meteorita ćete saznati, odnosno učenici će saznati sve što je potrebno o tome. Na vašoj radionici? Na našoj radionici programiramo robote koji će svirati neke pjesme vezane uz svemirske teme. Prva nam je pjesma, vidi se na ploči note, You Are My Sunshine, znači ti si moje sunce, i vozit će se po ovoj stvarci koja se nalazi kod dolje na podu zalijepljena, tako da će se kretati i pratiti crtu. Koliko ćemo uspjeti, uspjet ćemo, mi se nadamo sve.
djevojčanci i djevojčice izrađuju rakete koje će uz određeni fokus poletjeti, nadamo se, do mjeseca. Naš je zadatak iskoristiti reciklirani materijal, dakle plastične boce, i od plastične boce uslikati i od njih napraviti rakete koje ćemo potom lansirati i nadamo se da će uspješno poletjeti.